Čini se da nas pravi val poskupljenja tek očekuje unatoč rastu cijena koje svi već dobro osjećamo proteklih mjeseci. Od 1. ožujka veliki globalni dobavljači najavili su poskupljenje hrane, pića, pelena, šampona, čokolade i brojnih drugih artikala. Moraš platiti, a da idu u nebo idu. To je prevarancija 100%. Ovako kontroliraš se potrošio. Točno znaš koliko si potrošio. Imaš ovdje, recimo, točno, ovo je vrlo praktično za penzionase, onaj umirovljenike. Ne tema. Eto, mediji opet nepotrebno uznemiravaju javnost o novim poskupljenjima, a svi zaboravljaju što je u čuvenom spotu Hrvatske narodne banke rekla baka. Ma ništa se ti ne brini. Dakle, svaki televizijski izvještaj o poskupljenjima bi u buduće trebao ovako izgledati. Cijene samo rastu iz dana u dan. Svaki put kad dođem u dućan, zgrozim se jednostavno. Jednostavno se zgrozim. Ma ništa se ti ne brini. Ja ne znam kako ćemo izdržati. Ne znam. Jednostavno je jako teško. Za sada, kamo li još šta će biti dalje? Ma ništa se ti ne brini. Mene stvarno zanima je li život došao na to da ja moram gledati da ću kupiti jednu ili dvije čokolade, jer ovo što rade sa cijenama je katastrofa. Ma ništa se ti ne brini. A ako već dođe do novog velikog vala poskupljenja, iskoristite priliku. Kupite dasku za surfanje, pa surfajte. Takav val se ne propušta. Inače, i Bugari su u siječnju iduće godine trebali svoju nacionalnu valutu lev zamijeniti eurom, ali nakon što su vidjeli kako je s uvođenjem eura prošla Hrvatska, odustali ljudi. Prelazak s kune na euro izgleda više kao opomena svima ostalima nego kao uzor, pa su odlučili još malo pričekati. Ali iz Hrvatske narodne banke kolegama u Bugarskoj su poslali svoj spot s bakom, pa se možda Bugari predomisle kad čuju što kaže baka. Babu, vidjeli tu va? Всичко ще поскъпне. Не се тревожи нищо.